Poštovani predstavnici medija, dobrodošli na konferenciju Znam za medije na kojoj ćemo predstaviti program 14. Međunarodnog festivala kazališnih akademija Dionis, koji se u našem gradu održava od 23. do 27. ožujka 2022. godine. Program ovogodišnjeg festivala predstavit će vam gradonačelnik grada Đakova Marin Mandarić te umjetnička voditeljica Dionisa gospođa Selena Andrić. Gradonačelniče, izvolite. Evo nas konačno u tjednu Dioniza, nakon nekog perioda prvo stanke, pa onda prilagođenog Dioniza uvjetima koji su vladali pandemije. Prošle godine, podsjetit ću, imali smo skraćenu verziju Dioniza i to ne u ovom standardnom terminu, nego u jeseni. Vraćamo se evo konačno u kraj ožujka, kako smo i navikli Dioniz ugostiti u gradu Đakovu već godinama kako traje. Ove godine 14. Dioniz, kako je Maja uvodno rekla, od 23. do 27. ožujka u gradu Đakovu sudjeluju akademije kako naše domaće, ali tako posebno drago mi da i opet strane akademije, odnosno studenti i profesori s akademije iz inozemstva će moći sudjelovati i novogodišnjem Dionizu, tako da imamo akademiju Zagreba, Splita, Osijeka i Sarajeva iz Bosne i Hercegovine, Cetinja iz Crne Gore, Novog Sada iz Srbije te Freiburga iz Njemačke. Studenata, profesora, otprilike oko 100 sudionika sve skupa. Otvorenje ovogodišnjeg Dioniza u srijedu 23. ožujka u 19. sati. Iskoristit ću ovu priliku da pozovem vas sve da dođete i pogledate kako otvorenje, ali tako i svaku večer izvedbe pojedinih akademija. Ti programi, znači na večer u Centru za kulturu u Đakovu, večerni programi otvoreni su i za publiku, dođite i pogledajte. U srijedu, nakon otvorenja, u srijedu u 19. sati imat ćemo priliku pogledati predstavu Bjegunci, predstava koja je nastala suradnjom glumaca iz Hrvatske, Srbije i Bosne i Hercegovine, sve povodom godine Europske predstavnice kulture 2022. godine, koje je Novi Sad jedna od predstavnica, moćemo pogledati predstavu Bjegunci koja je premijerno izvedena u Novom Sadu, kažem u sklopu programa Europske predstavnice kulture, a što se tiče hrvatske premijere za Hrvatsku, ovdje u Đakovu ćemo imati priliku pogledati premijeru u srijedu nakon otvaranja festivala Dionis. Evo malo detaljnije o festivalu, o sudionicima programu, ali i o možda onim programskim radionicama, gospođa Selena Andrić ispred Osječke akademije. Dobar dan i u ime organizacijskog odbora ovogodišnjeg Dioniza. Ja sam dakle umjetnička voditeljica, a uz mene su još najbliži suradnici bili izvršni producent Antonio Šabić i kreativna producentica Iris Tomić. Kao što je gradonačelnik i najavio, dakle Dioniz se ove godine ponovno vraća kao veliki međunarodni Dioniz od 23. do 27. Dakle, ponovno obuhvaćamo onaj datum Svjetskog dana kazališta, 27. kada će ove godine biti zatvaranje koje obuhvaća prezentaciju radionica koje će studenti, sudionici festivala moći pohađati od četvrtka do subote. Dakle, uz navedene akademije koje je gradonačelnik spomenuo, počinjemo otvaranjem u srijedu u 19 sati velikim projektom, malo dužom predstavom Bjegunci, na koje sve pozivam da dođete jer je specifična, nešto što do sad nije viđeno, dakle puno simultanih priča koje možete gledati kako tko želi, jednu, više njih, možete otići u kojem trenutku želite, ali nadam se da do toga neće doći. Ovo je dakle hrvatska premijera. Prvo je bila 5.3. u Novom Sadu i iza toga slijedi još i bosanska, jer je nastalo u udruženjima iz Tuzle, Akademije za umjetnost i kulturu iz Osijeka i USUD 23, a iz Tuzle Akustik UM. Radionice, dakle, se kao i svakog Dioniza do sada isto će se održavati. Dvije radionice ujutro, dvije popodne, koje drže sve ovaj puta strani profesori. Na večer imaju prezentacije akademija na koje mogu doći svi građani Đakova i okolice, naravno, da pače. Svaki dan, četvrtkom zapravo su tri, a ostatak dana su po dvije prezentacije na večer akademija i pozivam sve još u subotu u 18 sati isto u Centar za kulturu gdje će se održati premijera filma Marija Sekeles, Mi od pljeska živimo.